Zašto da samo dijelimo savjete o uzgoju, kada možemo da razmijenimo i različite recepte za neka ukusna jela? Tikvice su među prvim povrćem koje dospijeva u bašti, a posljednje vrijeme mnogi su imali problema sa pojavom velikog broja muških cvjetova, a malim brojem plodova, to jest ženskih cvjetova. Muški cvjetovi su ovi što imaju duge stapke i služe isključivo za oplodnju ženskih cvjetova, koji ispod cvjeta već imaju zadebljani plod i po tome ih razlikujemo. Ovdje vidite razliku između muških i ženskih cvjetova. Muški su svi ovi dugi cvjetovi koji imaju dugu stapku, dok su ženski ovi što već imaju formiran plod, na vrhu njega cvijet koji je potrebno oploditi. Postoji bezbroj recepata koje možemo uraditi sa tikvicama, ali kada imamo jako puno muških cvjetova, možemo i njih iskoristiti za ukusno jelo. Prvo što je potrebno jeste da se ovi cvjetovi lagano operu sa hladnom vodom, te se pusti da se osuše. Nakon toga je potrebno očistiti ove cvjetove. Odrežite stapku i ovaj zadebljali dio, te izvadite tučak. Naravno, ukoliko želite, vi možete i da ostavite ovu stapku, te da samo izvadite tučak sa druge strane. Nakon toga ćemo napraviti smjesu sa kojom ćemo pohovati ove cvjetove, ali prvo je potrebno da ove cvjetove napunimo i to možete uraditi po vašem ukusu i da koristite sastojke koje vi želite, a mi ćemo vam dati prijedlog u nastavku kako mi pripremamo cvjetove tikvica. U ovom receptu mi ćemo koristiti krem sir, te ćemo u njega dodati malo bijelog luka. To je stvarno jedna divna kombinacija, a može se prilagoditi svačijem ukusu. Ovo je neka osnovna kombinacija u koju vi možete da dodajete začine po želji, nešto ljuto, nešto kiselo, zavisno šta volite da jedete. Možete da dodate komadiće vlasca, možete da dodate razne začine, ljutu ili slatku papriku. Bijeli luk stvarno daje nekako poseban okus, tako da ga mi volimo dosta upotrijebiti. Bijeli luk dodajemo u krem sir, a kako bi dobili još kremastiju konsistenciju, dodat ćemo malo i vrhnja za kuhanje. Sve to dobro promješajte i onda je vrijeme da punimo cvjetove naših tikvica. Kako bi što lakše napunili cvjetove, koristit ćemo ovu slastičarsku vrećicu koja se inače koristi za ukrašavanje kolača i torti. Samo ćemo staviti ovu našu mješavinu i lagano sa tim puniti cvjetove. Cvjetove punimo sa ove šire strane i stavljamo količinu punjenja po ukusu, koliko volite da vam budu sočni. Laganim pritiskom napunite cvijet duž čitave njegove dužine.
A sada ćemo pripremiti smjesu u kojoj ćemo pohovati cvjetove. To radite ovisno od količine cvjetova koju ste iskoristili. Ja sam koristila 2 jaja, te ćemo da to začinimo sa morskom soli i malo bibera. I u ovom slučaju vi možete da koristite začine po vašem ukusu, možete da dodate, opet ponavljam, vlasac, možete da dodate različite vrste luka, crveni ili bijeli, ili neke začine poput ljute čili papričice i sl. Naravno, dajte mašti na volju. Kada smo izmiješali jaja, dodajemo i kukuruzno brašno koje će dati lijepu konsistenciju ovoj mješavini za pohovanje. Vrlo je važno da to sve dobro izmiješate kako ne bi imali grudica i kako bi imali jednu lijepu gustu smjesu. Kako bi smjesa bila lijepo glatka, dodajemo i sasvim malo mlijeka kako bi dobili onu pravu gustoću. Treba da bude ne previše rijetka, ali i ne gusta smjesa. Ovdje vidite kako to treba da izgleda. Na skroz laganu vatru stavljamo tavu i dodajemo ulja dovoljno da prekrije dno tave. Za posipanje pohovanih cvjetova ja sam odlučila staviti malo bundevinih sjemenki, malo sezama te krušnih mrvica kako bi dobili zlatnu boju. Sada naše punjene cvjetove lagano stavljamo u ovu mješavinu i na skroz laganu vatru stavimo da se prže. Vrlo je važno da vatra ne bude previše jaka kako nam to sve ne bi izgorilo, jer su ovo jako osjetljivi i lagani cvjetovi, tako da ne treba dugo da se peku. Bitno je da ih samo okrenete sa svih strana u ovoj smjesi i stavite na laganu vatru. Nakon što smo ih sve poredali, po vrhu ćemo da pospemo sjemenke sezama, bučine sjemenke te malo krušnih mrvica. Bitno je da se ovaj korak odradi dok je ova smjesa još uvijek mekana i ljepljiva, tako da se sjemenke mogu lijepo zadržati. A naravno, one će dati i jako lijep okus gotovom proizvodu. Nakon samo minutu do 2 vrijeme je da okrenemo cvjetove jer se oni vrlo lako ispeku sa jedne strane i nije potrebno da ih dugo pečemo jer unutra je samo obično punjenje od svježeg sira. Kada primijetite da se sa jedne strane lijepo zapeklo i dobili smo zlatnu boju, tada ih okrenite. Nakon što su se ispekli sa druge strane, izvadite ih na jedan ubrus ili kuhinski papir kako bi se upio višak masnoće. Ova lijepa zlatno-žuta boja daje im onako poseban izgled, a ove sjemenke također će dati izvanredan ukus. Kada je riječ o dekoraciji, također možete da pustite mašti na volju. Možete staviti različito svježe povrće oko njih, a ove tikvice mogu vam poslužiti kao jedno lijepo ukusno predjelo uz neku salatu. A naravno, ovi cvjetovi mogu i da budu neki lijepi ukusan prilog uz glavno jelo. Vjerujem da ćete svi vi koji imate višak ovih muških cvjetova na tikvicama isprobati ovaj jedan vrlo ukusan recept, naravno dati mašti na volju i koristiti neke sastojke koje vi volite da koristite u svakodnevnoj kuhinji. Ukoliko se odlučite da isprobate, želimo vam dobar tek i uživajte!